Na ovogodišnjem kupu Bosne i Hercegovine u Busovači u Mušićarenju sudjelovalo je devet ekipa. Devet na natjecanju su prisutni Štuka, Velka, Kladuša, Una, Bihač, Travnik, Fojnica, Busovača, Jablanica, Bistrica, Pale i Banja Luka. Ovo je ekipno natjecanje i pobjednici ovoga kupa tiču pravo natjecanje na Jadranskom podranalskom kupu idućeg godine u plavu Crna Gora. Domaćini kupa, udruženje sportskih ribolovaca Busovača potrudilo se dobro ugostiti natjecatelja. Njihov je trud vidljivi inače na njihovu reviru kojeg nastoje držati urednog i lijepo uređenog. Mi se svake godine pripremimo za sezonu ribolova. Ove godine smo imali čast da pripremimo kup Bosne i Hercegovine ovdje na rijeci Lašvi u busovač i vjerujte da nam je to velika čast. E, pored jedne rijeke Une, Drine, Sane, da dovedemo kup u srednju Bosnu u Busovač to je jedna velika stvar za nas, velika stvar za naš, za naš grad. E, Jutros je bio gospodin načelnik općine, otvorio takmičenje, tako da je to sve krenulo u jednom lijepom tijeku, znači lijepo je vrijeme, poslužilo nas, tako da sve stvari se odvijaju onako kako smo zamislili. A sama rijeka, sama staza je uređivana od 2008. godine smo mi tu i ono što nas kroz cijel taj naš rad prati to je ogromne količine smeća koje mi svake godine vadimo, radimo akcije čišćenja terena, čišćenja našeg revira Ivo Petrović Oko i evo ja se nadam da će i vaša kamera zabilježiti da je ovo jedna sigurno da je ovo jedno lijepo mjesto za odmor, a evo može se organizirati niz takmičenja poput ovog kupa Bosne i Hercegovine. Evo koliko inače sad ribolovaca imate u društvu, koliko je ovo trenutačno u Busovači popularan sport, evo jesu li došli ljudi malo da vide kako to rade profesionalci? Pa svakako nama je u Busovači, mi smo mala općina, e, imamo nešto oko stotinu ribolovaca, Radimo koliko se može, ali evo i učimo danas. Danas učimo od velikih majstora ribolova, ovdje su predstavnici Republike Srpske, Federacije i mi imamo doista od njih šta naučiti. E, mislim da je ovakav jedan događaj u busovači e, potreban da bi e, izvukli kako ja to volim reći, omladinu iz kafića evo da dođu malo u prirodu da vide kako se lijepo družimo na rijeci i kako je ovo pozitivan stvar sport pozitivan u smislu ekologije unapređenja u životne sredine mi već dugi niz godina radimo upravo na unapređenju životne sredine u busovač i nadamo se da, da smo kroz ovih par godina postali brend što se tiče ribolovnog sporta ne samo u busovači nego u kantonu i širi Inače, prvo mjesto na kupu osvojilo je sportsko ribolovno društvo Šipovo, drugo Una Bihaća, treće Glavatica i Jablanica. Inače, ovo je natjecanje proteklo u feri korektnom nadmetanju s izuzetkom dva događaja koje su umanjila značaj kupa. Naime, zbog nevremena žiri je bio primoran 30 minuta ranije prekinuti natjecanje u trećem sektoru, a na temelju žalbe u SR Una Bihać o neispravnom nastupu Enesa Hamzagića iz Bihaća za štuku iz velike kladuše i provjere podataka o dvostrukom nastupu natjecatelja za dvije različite ekipe tijekom ove natjecateljske sezone, ekipa Štuka Velika Kladuša je diskvalificirana. Diplome za fair play dobili su Mile Kekezi Mladen i Mladen Jandrić. Tijekom natjecanja ulovljene su 102 ribe, a najveća je imala 44 cm duljine i težine oko 2 kg. Već za sljedeću nedelju, Udruženje sportskih ribolovaca Busovača za sve ribiče organizira još jedno druženje uženje i to uspomene njihova preminula člana. Mi u nedelju, znači za sedam dana, na ovom istom mjestu organizujemo memorijalni turnir u čast gospodina Vesla Musakadića. Imam dosta prijava od strane naših kolega i nadam se da će to jedan biti jedan veličanstveni skup ovdje na reviru.